Bog svima, dragi svi, dobrodošli u Irena's Crow Cafe. Ovaj tjedan nastavljamo s učenjem padeža i učit ćemo genitiv. Imenice su iste, koristit ćemo znači televizija za ženski rod, ogledalo za srednji rod i mobitel za muški rod. Sve vježbe i objašnjenja će biti dostupni na mom Patreon profilu. Ako želite vježbati s nama i učiti s nama na Patreonu, posjetite moj Patreon profil, link je u opisu videa dolje. Ok, idemo vidjeti primjer u jednini i primjer u množini. Nigdje ne idem bez svog mobitela. Množina. Nigdje ne idem bez svojih mobitela. Ženski rod. Nigdje ne idem bez svoje televizije. Množina. Nigdje ne idem bez svojih televizija. Srednji rod. Nigdje ne idem bez svojeg ogledala. Množina. Nigdje ne idem bez svojih ogledala. Ok, nadam se da će vam ovaj video pomoći da malo bolje razumijete genitiv. Vidimo se sljedeći tjedan, nastavljamo s akuzativom i istim primjerima. Posjetite moj Instagram za više vježbi i pratite Instagram, pratite YouTube i učite zajedno s nama na Irena's Crow Cafe. Vidimo se uskoro, hvala na gledanju. Ćao!